Dobar dan, poštovani gledatelji, evo javljamo se u živo sa netom završene svečane dodjele priznanja za najbolje sportaše u 2012. godini. Pa i tako najboljom u odluci novinara i u suradnji sa Sportskim novostima proglašena Sandra Perković. Očekivano. Svjetska i olimpijska pobjednica te osvajačica Dijamantne lige. Kod HQ nešto oštre konkurencije. Ivica nije pobjednik, ove godine imamo novog, a to je Giovanni Crnogorec. Poslušajmo njihove izjave. Pa evo, kad ste svi već naglasili, je moja godina, osvojila sam sve što sve godine osvojiti, da, osvajanjem olimpijskog zlata stavila sam onako onu trešicu na vrh kolača i mislim da je karijera, tj. Ova godina najbolja godina u mojoj karijeri i da sljedeća godina će biti izuzetno teška jer opravdati ovakav uspjeh ove godine nimalo nije lako. No, trener je rekao sve najbolje o tebi, rekao da tako više ne postoji, da neće moći biti neko kao ti. Pa ja se nadam da će biti još puno kao ja, ali za to stoji puno truda i puno rada i želje i volje i trpenja i ozljeda i uspona i padova, ali ja bih htjela da Hrvatska ima takvih 100. Da, eto, stvarno, nakon europsko zlato i olimpijsko zlato sad došlo i do proglašen najbolji sportaš godine. To mi je velika motivacija za novi olimpijski ciklus koji me čeka. Pa... Fair play nagrada pripala je Anteji Šimleša, a najbolja ekipa je ženska rukometna reprezentacija u konkurenciji samostrel reprezentacije i karate reprezentacije. Titula najbolje momčadi je pak u konkurenciji veslačkog četverca i rukometne reprezentacije pripala muškoj vaterpolo reprezentaciji. Sezona je bila dobra, sa više ili manje ozljeda, naravno da se uvijek može bolje, ostane mali taj žal, ali smatram da smo mogli napraviti korak više možda koji bi značio borbu za medalju na tim olimpijskim igrama. Ali, Bože moj, sam svakog sportaša je uopće doći tamo, tako da evo, mi smo sretni što smo bile, što smo pokazali da imamo kvalitetu i sad dalje radne pobjede. Evo, bez lažne skromnosti zasluženo, ali isto na kraju godine jedno lijepo priznanje. Evo, to bi bilo sve za ovo javljanje. Ekipa od Traga polako se razilazi, neki ostaje na sportskom druženju, a nama je bio privilegij javiti se u živo s Hrvatske radiotelevizije. Ne znam jeste li primijetili koliko je slika bila čišća, ljepša i bolja. A ja se sada evo odjavljujem sa kanala Z2 i prebacujem se na kanal Z1 voditeljskom duetu Hitner-Breko.